Dobar dan i dobrodošli na još jedan Bandiera video gdje ćemo vam danas predstaviti jedan veoma zanimljiv natječaj koji se odnosi na sufinanciranje izgradnje, obnove, opremanja i rekonstrukcije sportskih građevina za 2026. godinu. Dakle, riječ je o natječaju koji raspisuje Ministarstvo turizma i sporta. Natječaj se raspisuje svake godine i namijenjen je financiranju projektnih prijedloga za izgradnju, obnovu, održavanje, opremanje i rekonstrukciju sportskih građevina koji su od interesa za pojedini sport ili za skupne sportove. Što se tiče prihvatljivosti prijavitelja, natječaj je namijenjen za jedinice lokalne i regionalne samouprave kao prijavitelje koji mogu nastupati samostalno ili u partnerstvu sa određenim organizacijama, sportskim klubovima, savezima i sl. Što se tiče predmeta, to je svrhe, dakle ukoliko je riječ o nekakvom objektu, bilo da je to dvorana, igralište, umjetna trava, prirodna trava, dakle bilo koje sportske namjene kojim u stvari jedinice lokalne i regionalne samouprave, znači županije i općine mogu financirati napredak i pospješiti uvjete sportske ponude u svojoj zajednici. Što se tiče programskog područja koje je prihvatljivo putem ovog natječaja, razvrstano je u 8 kategorija. Prva kategorija je nogometno igralište Prirodna trava Veliko, drugo je nogometno igralište Prirodna trava Malo, sportska dvorana, vanjsko sportsko igralište, atletska staza, teniski teren. Kategorija 7, tu su uključeni različiti sportovi, poput uređenja kuglana, skijališta, bočališta, bazena, streljana, klizališta itd. Te posebno programsko područje podijeljeno je također na 2 kategorije, to je vanjski outdoor fitness centar i vanjsko nogometno igralište, umjetna trava Malo. Posebnost ovog zadnjeg područja je da se može prijaviti svaki prijavitelj, te njemu je osigurano fiksno 45.000 eura. Jedini je uvjet da za to posebno programsko područje prihvatljivi prijavitelji su općine i gradovi koji imaju do 10.000 stanovnika. Također, svaka sportska građevina mora biti upisana u evidenciju sportskih građevina. Tako je. Kada pričamo o prihvatljivim aktivnostima, dakle kao što smo i ranije spomenuli, riječ je o izgradnji, uređenju, rekonstrukciji, adaptaciji, pa čak i opremanju. Dakle, ako imate određene potrebe od, ajmo reći, nule, da biste nešto sagradili, izgradili nanovo, do postrojenja koje postoji, to jest rekonstrukcije određenih sportskih sadržaja koje imate, ili želite postojeći sportski sadržaj ojačati sa opremom, ovo bi baš mogao biti natječaj za vas. Što se tiče iznosa prihvatljivih, to jest troškova prihvatljivih za financiranje i visine potpore, dakle kada pričamo o sportskim dvoranama, prihvatljive su projektne prijave do 400.000 eura. Kada pričamo o nogometnom igralištu Prirodne trave, umjetne trave Veliko ili Malo i atletsku stazu, riječ je o iznosu do 300.000 eura, dok za vanjsko sportsko igralište, teniski teren i ostala područja koje je kolega naveo, prihvatljivo je financiranje do 250.000 eura, a kako je kolega i rekao, za posebno programsko područje, dakle outdoor fitness centre i male terene umjetne trave, je prihvatljivo do 45.000 eura. Intenzitet potpore je 80% maksimalno za financiranje, te za ovo područje, posebno programsko područje do 45.000 eura, financira se 100%, znači ukupni iznos od 45.000 eura. Što se tiče same objave natječaja, kao što smo ranije napomenuli, natječaj se objavljuje svake godine i sukladno pravilniku o programu javnih potreba u sportu, planirano je da će se natječaj uskoro objaviti, stoga već možete lagano početi pripremati svoje ideje, vidjeti što imate na raspolaganju, koji bi vas od predmetnih kategorija zanimao i na koji način biste eventualno se prijavili, javili nama da uz nas sa iskustvom od već nekoliko godina prijava uspješnim, da za vas pripremimo natječaj i prijavimo vas na ovaj program. Za sve ostale natječaje, ako vas zanimaju, zapratite naš YouTube kanal.